U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tako mi oni koji se jedan za drugim šalju, pa kao vihor hite, i oni koji objavljuju, pa razdvajaju, i objavu dostavljaju, opravdanje ili opomenu, sigurno će biti ono čime vam se prijeti. Kada zvijezde sjaj izgube i kada se nebo otvori i kada se planine u prah zdrobe i kada se poslanici u određeno vrijeme skupe, do kojeg dana je to odloženo? Do dana sudnjeg. A znaš li ti šta je dan sudnji? Teško toga dana poricateljima. Zar mi nismo drevne narode uništili i poslije njih i one koji su za njima dolazili? Isto tako ćemo sa svim griješnicima postupiti. Teško toga dana poricateljima. Zar vas od neznatne tekućine ne stvaramo, koju na pouzdano mjesto stavljamo do roka određenog? Takva je naša moć. A kako smo mi samomoćni? Teško toga dana poricateljima. Zar mi nismo učinili zemlju sabiralištem živih i mrtvih i na njoj nepomične visoke planine postavili? I zar vam mi ne dajemo da slatku vodu pijete? A teško toga dana poricateljima. Idite prema onome što ste neistinom smatrali. Idite prema dimu u 3 prama razdvojenom, koji hlada neće davati i koji od plamena neće zaklanjati. On će kao kule bacati iskre, kao da su kamile riđe. Teško toga dana poricateljima. Ovo je dan u kome oni neće ni prozboriti i pravdanje im neće dozvoljeno biti. Teško toga dana poricateljima. Ovo je dan sudnji i vas i narode drevne ćemo sakupiti, pa ako se lukavstvom kakvim budete znali poslužiti, dovijte se protiv mene. Teško toga dana poricateljima. Oni koji su se Allaha bojali, bit će među izvorima u gustim bašćama i među voćem koje budu željeli. Jedite i pijte, prijatno neka vam je za ono što ste radili. Tako ćemo mi one koji čine dobra djela nagraditi. Teško toga dana poricateljima. Jedite i naslađujte se, ali za kratko. Vi ste zaista griješnici. Teško toga dana poricateljima, jer kad im se govorilo budite prema Allahu ponizni, oni to nisu htjeli biti. Teško toga dana poricateljima, pa u koji će govor ako ne u Kur'an vjerovati? Istinu je rekao uzvišeni Allah.